Poštovana saborska zastupnice, netko je danas u diskusiji spomenuo ovdje potrebu dugoročnih politika, strategije, kako u poljoprivredi, tako i u ostalim granama. Ja se apsolutno slažem sa tim. Međutim, vjerujem da ćete se vi složiti sa mnom da za takve dugoročne politike potreban je konsenzus kako vladajućih, tako i oporbe. No kako postići taj konsenzus kad oporba kritizira doslovno sve? Nikada ne priznaje, nikada ne kaže da je nešto dobro. U ovome zakonu doista mislim da postoji dobra namjera i da se pokušava riješiti dio tih problema nepoštenih trgovačkih praksi. Kako sa takvom oporbom postići takve dugoročne politike, dugoročne ciljeve? Jer jednostavno vas, kad čovjek sluša, ispada da je u Hrvatski sve crnilo, da maltene ljudi ovdje hodaju goli, bosi, gladni i žedni. Doista mislim da te stavove morali malo korigirati. Hvala. Netočno je ovo što ste rekli. Ja sam rekla da je ovaj zakonodavni okvir bolji u odnosu na prethodni, međutim problem je njegova implementacija u praksi, stoga treba prepoznati širi okvir koji utječe na to da nam ovo ostaje mrtvo slovo na papiru. A kada ste me pitali za konkretno poboljšanje, reći ću vam nekoliko konkretnih prijedloga. Prvo, morate se prestati praviti da oporbeni prijedlozi ne postoje. I u trenutku kada se oni događaju i kada ih i odlučite prihvatiti zbog medijskog pritiska, onda ih ne trebate prevoditi ko mala djeca u svoje amandmane koje ponovo vaša vlada prihvaća, nego lijepo prihvatite izvorni oblik prijedloga koji je bio oporbeni. Drugo, ne zovite oporbu samo kada vam treba kvorum, nego zovite oporbu i budite s oporbom kada se radi o zakonskim prijedlozima koji vi sami nominalno želite prihvatiti barem u budućnosti, kao što je bila Hrvatska gospodarska komora, pa dozvolite da jedan oporbeni zakon za promjenu prođe. Vi ste ti koji možete poslati ključnu političku poruku ako želite da uopće do ikakve suradnje dođe. Gospodin